Znate, oni prate, to im je posao. Prate nas kompletnu porodicu, gdje god krenemo. Naravno, nije prijatno, ali to je tako sad. Može se izdržati. Teško, bogome, puno je teško. Baš je teško. A znate, još kad ufati svijet, evo ga ovdje, evo ga nađe, eto ga, baš su govorili, neđu neke planine gore da je. Pa su poslije pisale novine toga u Rusiju, pa evo ga ovdje, pa evo ga ovdje. Svašta piše, svašta se priča, svašta. Ništa, nema neke stabilnosti kod nas. Kad ste pričali s njim tad, rekli ste, kad ste ga vidjeli posljednji put, da li ste kao majka osjetili ipak strah u njemu? Da li se i on plašio ili njemu bilo? Nisam ja u njemu ili on takve prirode, ja u njemu nisam mogla osjetiti straha nikak. Nisam mogla osjetiti. Naprotiv, on je sve tako fino razgovarao i baš slobodio mene i tako. Jer on je vidio u mene da je baš sam onako otišla toliko mučna, teška. Teško mi na srcu bilo došlo. Zašto? Niste plakali pred njim? Ne, ne, ne. Nisam pred njim, ali jesam čim sam ukola ćela preplakala čitavu put. Jer malo ipak čeljatu lakše neđe da oduši. Znaš kad sve, znate kako je, kad se sve u sebe savija, to je jako teško. Ja znam šta je njegova sudbina. On će u srpskom narodu, bez obzira šta mu rade, za jedno 100 ili 200 godina, biti proglašen verovatno svetiteljem. Srbi će ga pominjati u molitvama kao jednog od svojih junaka, koji je stradao nevin, i tu svet ne može ništa izmeniti. Nema govora. Mislim, eto, oprostite za tako nešto nekome. Mislim, kad bih to mora učiniti ovo da neko na neki način naredi ili bilo što da to uradi, ja bi se preudio nego oprostio. Kako ću oprostiti? U Sarajevu je ubijeno 1600 djece, da ne spominjem ostalo. Kod mene oproštaja nema. Jel ne iskorijenili se zlo i duh Karadžića, ovo će se opet ponoviti. Nijednog trenutka ja neću, gdje god budem otišao, prestat da pišem o Karadžiću i onom što on ovdje uradio. Karadžić srušio moj svijet. Da ne govorim jednu stvar, ja neću zaboraviti nijedan plač mojeg djeteta od granata, nijedan trk mog djeteta kad počnu padaju granate. Samo to mu neću zaboraviti. A kamoli da je Karadžić bukvalno, kao ono, kako komad papira, zgužvao jedan svijet i bacio ga u korpu za otpad. Ja vjerujem u ideju Bosne koja postoji već koliko ova zemlja je stara, 1000 godina. Ja vjerujem u ideju Bosne, ja vjerujem u djecu. Mislim, ako budemo lijepo i pametno i onako kako treba odgajali djecu, da će Bosna biti ona kakva je bila i prije ovog užasa koji je doživjela. Moraju rane normalno zarasti. Ja imam 3 kćerke. 2 su rođene poslije tog 10. juna. Volim ponekad da kažem, pa kako god hoće ko da shvati, te moje 3 kćeri su moja i lijeva i desna noga. Ali ne može vječno biti snijeg, mora, mora, a ljubičica ili ona visibaba ili kako se svo to cvijeće zove koje i snijega nikne ili ona travka, kao što ne može uvijek biti mrak, mora sunce svanuti.